Gospodine Meho Efendija Šljivo, izvolite. Cijenjeni učesnici, braćo i sestre, Esselamu alaikum. U nekim relevantnim psihološkim klasifikacijama utemeljena je jednostavna podjela ljudi u 3 kategorije. Prvoj kategoriji ljudi pripadaju oni koji idu protiv ljudi. Njih čine tiranski vladari, okrutne autokrate, imperatori i drugi. Totalitarni način njihovog vladanja odražava sadističke crte njihove ličnosti. Najreprezentativniji primjeri ove kategorije su faraoni, čija opsjednutost besmrtnošću i vječnom vlašću ide dotle da čak grade visoke kule kako bi oponašali Božju veličinu, a masovnim ubistvima muških potomaka nastoje da onemoguće ne samo bilo kakvu opoziciju ili alternativu njihovom totalitarnom upravljanju, već i opstojnost ljudskog roda. Drugoj kategoriji ljudi pripadaju ljudi koji se povlače od drugih ljudi. Njih čine mistici, askete, otuđenici od svijeta. Mistična svijest koja karakteriše ove ljude u prvi plan postavlja individualni i intimni susret sa velikim istinama i spoznajama života i tajnama egzistencije. Povlačeći se od ljudi, mistici pod palminim lotosom, ako je riječ o budizmu, ili u manastirima, ako je riječ o hrišćanstvu, ili u tekijama i zavijama, ako govorimo o islamu, pronalaze svoj osobni put osvjedočenja u istinu. Redukcionizam krajnjeg mističnog pogleda na svijet možda ponajbolje ilustruje komentar onog muslimanskog mistika o poslanikovom iskustvu miradža, kada je rekao: da sam ja kojim slučajem počašćen miradžom, nikada se ne bih vratio na zemlju. I najzad trećoj kategoriji ljudi pripada ona najmalobrojnija, ali za duhovni opstanak čovječanstva nužna skupina ljudi. Ljudi koji nisu protiv ljudi, niti se povlače u izolaciju od drugih. Oni po Božjem određenju idu ka i prema ljudima. Njih čine vjerovjesnici i poslanici. U slučaju poslanika izdvojen je jedan mali nukleus čovječanstva i stavljen u sami duhovni vrh da bi postupao kao ideal i vodilja budućim generacijama. Kao što sama riječ kazuje, poslanik, Resul, nije samo primalac objavljene poslanice, već je on također poput te objave poslan u ovaj svijet iz onostranosti. Jedan ashab upitao je: Allahov poslaniče, kada si bio vjerovjesnikom? Pa mu je poslanik odgovorio: bija vjerovjesnikom dok Adem još bijaše u rasponu između duše i tijela. Neko je upitao: Allahov poslaniče, kada je tebi bilo potvrđeno vjerovjesništvo? Pa je odgovorio: dok Adem bijaše između duše i tijela. Jednom prilikom poslanik alejhi selam je kazao: ja sam bio Allahov rob u matičnoj knjizi, pečat vjerovjesnika, a Adem još nije bio podignut iz svoga blata. Objasnit ću vam to. Ja sam dova moga oca Ibrahima, ja sam nagovijest Isaa, njegovu narodu, ja sam san moje majke koja je usnula kako iz nje je izašlo svjetlo na kojem su blještali dvorci Šama. Da bi bar načelno razumjeli harizmu i ogromni reformatorski utjecaj imama Homeinija, potrebno je podsjetiti da alimi, ulema, pripadaju ovoj trećoj kategoriji ljudi. Kao nasljednici vjerovjesnika, oni su od Boga predodređeni da idu prema ljudima, da im donose radosne vijesti, da ih opominju i podsjećaju na njihovo metafizičko porijeklo i ashatološki cilj. Prenosi se od pejgambera sallallahu alejhi ve sellem da je rekao:
zaista će Allah ovome ummetu na svakih 100 godina slati onoga ko će im obnoviti njihov din. Imam Homeini, čiju godišnjicu smrti danas obilježavam, svojim učenjem i životnim primjerom oživio je u milionima muslimanskih srca zaboravljenu snagu teđdida, obnoviteljskog duha Islama. Taj svježi obnoviteljski duh snažno je potaknuo umove i srca muslimana na zikr, spominjanje Boga i tefekur, razmišljanje o svijetu koji nas okružuje. Ali taj obnoviteljski duh Islama kojeg je personificirao Imam Homeini u isto vrijeme je motivirao na akciju, na dobročinstvo, na političku samosvijest. U predvečerje Iranske revolucije sekularne ideologije su pod plaštom oslobađanja od vjere kao opijuma masa nezaustavljivo gurale cijelo čovječanstvo u ambis i sunovrat razarajućih ratova i duhovnog pustošenja. Imam Homeini je bolje od drugih duhovnih vođa tog vremena znao za razorne posljedice društvenog upravljanja lišenog duhovnog vođstva. Njegov poziv povratku kelimetun bakije, vječnoj i nepromjenjivoj riječi tevhida, nisu čuli samo muslimani Iraka i Irana, taj poziv kao priliku za izbavljenje iz okova savremene idolatrije čuli su muslimani na svim kontinentima. I što je još važnije, imali su povjerenja u iskrenost tog poziva, kojeg svijetu upućuje jedan samozatajni, skromni, pobožno i uvijek zamišljeni i ozbiljni alim, a ne tražeći pritom nikakve osobne privilegije. Imam Homeini je bio nadahnuti vođa koji je vratio dostojanstvo i ponos ummetu, istom onom ummetu koji je do Iranske revolucije evocirao uspomene na svoju davnu slavu i snagu, kojom se nekada neopravdano hvali, a katkada uljuljkuje u lažnim nadama, ne poduzimajući ništa da se uspravi, životareći od tuđe slave i uspjeha. Imam Homeini nije raspolagao ni vojskom, ni policijom, ni medijima, ni administrativnim aparatom, ali je raspolagao nečim mnogo važnijim i djelotvornijim. Vodio je svjetlom tevhida i hikmetom, mudrošću i znanjem sebe, iranski narod, do temeljite moralne obnove. On daruje, kaže Allah Đelešanuhu, znanje, mudrost onome kome on hoće, a onaj kome je znanje, mudrost darovan je blagom neizmjerno, a shvatiti mogu samo oni koji su razumom obdareni. Imam Homeini je bio živi primjer univerzalnog načela koje glasi da bi se djelovalo dobro, mora se biti dobar, da bi se savladao svijet, valja ponajprije savladati samoga sebe. Obnoviteljsku ideju imama Homeinija, koja nije izgubila na svojoj aktuelnosti i značaju ni 3 decenije nakon njegove smrti, muslimani su danas dužni nanovo predstaviti i sebi i drugima. Imam Homeini je bio vjesnik i svjedok istine, a mi danas živimo u post-istinskoj eri, u kojoj činjenice nemaju nikakvu težinu. U post-istinitom svijetu svjedočimo epohi totalnog laganja, u kojoj istina biva zatrpana, a činjenice nedostupne. Stvarnost se izmišlja, a ono očigledno negira. Dolazi do hroničnog nedostatka istine i vladavine glasina. Pobjeđuje onaj koji najbolje barata lažima. Organizatoru ovog skupa dugujemo zahvalnost što će, okupivši nas ovim povodom, spasiti djelić istine o duhovnom velikanu čiji su ideali o boljem i pravednijem svijetu pokazali putokaz ummetu. Neka je zato Božji mir i blagoslov plemenitoj duši imama Homeinija. Gospodaru naš, nadahni nas saburom i učvrsti korake naše i pomozi nas protiv naroda koji ne vjeruje. Hvala lijepo.